neko njihovu viziju državništva. U stvarnosti vodio je vrlo malenu pokrajinsku autonomiju u okviru Osmanskog carstva i on je uzeo, dakle, dobiješ od Poljaka plan. U tom planu, među ostalim, piše treba se udružiti s Hrvatima i Južnoslavenska federacija. Gdje piše Hrvati, prekrižio je i napisao je Srbiju. Gdje je pisalo Južnoslavenska federacija, napisao je Srpsko carstvo. Čitav plan je suzio i u to uložio, to smo prošli put pričali, oko 1.500 talira tadašnjih srebrnih, što je otprilike 100.000 eura u današnjem novcu. To je čisti plagijat. Sad kad se malo zbrojim pripremajući za emisiju, pogledao sam sami srpski autori. Recimo, Dušan Bataković je napisao o tome, on je to nastao prikazati u što divnijem svjetlu, ali pogledamo brutalnu stvarnost. Neko ko ima samo 8 razreda osnovne škole, vodi državu, pa naravno da ne razumije. I naravno da je napravio plagijat. I naravno neko ko je ako odrastate u kontekstu osmanskog nasilja, kakvo je bilo na Balkanu krvavog, pa vi ne možete i shvatiti ništa drugo osim tog osmanskog nasilja. Dakle, to je jedna tajna načrtanija, a druga je, prijatelji su me često upozoravali na masone. Svakako je zanimljiva tema, ali neću to bez istrage, nikad. Međutim, u slučaju Adama Čartorickog, on je bio izbjeglica u Velikoj Britaniji, uzeli su mu sve, Rusi su mu sve uzeli u Poljskoj i u Velikoj Britaniji se uspostavio bliske kontakte sa vladajućom elitom. Dakle, imao je prijatelje koji su za njega govorili u britanskom parlamentu. Bio je prijatelj sa ministrom vanjskih poslova britanskim. U 19. stoljeću prijatelj ministra vanjskih poslova britanskog. Najmoćnije zemlje svijeta. Najmoćnije zemlje svijeta. To je kao da ste danas sa Rubijom najbolji prijatelj. Tako je, odlično rečeno. I sad, s tim prijateljima je bio član jedne masonske lože. I sad, kad sam preklani razgovarao sa jednim admiralom našim, on mi je rekao to su sve masoni. To je jedan trag, ali je vrlo zanimljivo. Dakle, u tim britanskim knjigama nema baš puno, nisu o Srbiji puno gledali, ali svakako Čartoricki, kao član masonske lože, recimo od 1830-ih, 1840-ih daje savjete Srbiji da bi ona napravila nešto, iz čega je ispalo nešto drugo. Dakle, svakako jedna zanimljiva priča koja u Hrvatskoj nije poznata. U Hrvatskoj, nažalost, još uvijek postoje ljudi koji vjeruju da je načrtanije južnoslavenski plan i da velika Srbija je načrtanije i Jugoslavija. Pa da je to tako negdje blizu isto. Ali vratit ću se na rečenicu. Prekrižili smo Hrvate. Prekrižili smo Južnoslavensku federaciju, Srpsko carstvo, Srbi. Uvijek je isti obrazac. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledate emisiju Poteštat samo za vas i najvećim dijelom, iako evo imam i ja nekakve osobne preferencije i za mog gosta i za temu koju radimo, ali zaista prethodna epizoda emisije Poteštat koju smo posvetili takozvano srpskom pitanju Dalmacije i svemu onome što se događalo oko toga pojma Srpska Dalmacija, zbog velikog interesa odlučili smo nastaviti i dakle napraviti nastavak na tu temu s gostom koji nas je svih inspirirao prošlog tjedna. Čast mi je zadovoljstvo pozdraviti našeg uglednog povjesničara, gospodina koji itekako dobro vlada sa cijelom ovom problematikom, pogotovo kada je u pitanju period od prije 170-180 godina, ako ne i više. Jednom riječju, Tihomir Rajčić, što drugo reći? Hvala vam. Pozdrav vama i vašim gledateljima. Od prošlog puta mislim da broj mog mobitela cirkulira čitavom Hrvatskom. Ali i šire. Bojim se toga šire, da budem iskren. Ali čak i oni skeptični znaju da ja znam istinu i da mi ne mogu, niko mi se ne može suprotstaviti u tom smislu, zato što sam pročitao sve i koncept hrvatskog Mosada, koji smo prošli put spomenuli, to je stvar koja se jako uhvatila kod publike, jer znaju ljudi da nam je to potrebno.
I to je važno. Da, ja samo moram reći na našem poštovanom gledateljstvu da surađivati s vama kao povjesničarom, dakle sve ostalo ćemo staviti sa strane, ali kao s povjesničarom je vrlo teško i vi ste jedan od najizazovnijih gostiju zbog toga što vi niste tip čovjeka koji pada na nekakvu prvu loptu, nego ste jedan od temeljitijih ljudi u našoj znanosti koji kad nešto iznosi van, to je čovjek koji je to najmanje 5 puta provjerio i to sa vrlo čvrstim, opipljivim izborima. Tako da naše poštovano gledateljstvo i svi oni koji su skeptični prema onome što govorite, ne trebaju imati bilo kakvu skepsu s obzirom da evo ja potvrđujem ovdje, vi ste osoba koja toliko puno i temeljito istražuje svoje izvore da kad nešto kažete u javnosti, iza toga stojite imenom i prezimenom. Ja sam prošli put rekao, izvolite se javiti. Daću vam sve, provjerite. Uvijek je provjerljivo. A osim toga, dajte publici pripreme naše za emisiju. Same pripreme su esej, uvod u ono čime bi se trebao baviti hrvatski Mossad koji nažalost ne postoji. Ali nikad ne reci nikad. Mi ćemo razotkriti nekoliko stvari u ovoj emisiji. Mislim da je ono što je zapravo poslastica odakle bi krenuli u ovom trenutku razotkrivanja, a sve zapravo na neki način sve te silnice vuku prema vašoj novoj knjizi radnog naziva, ali vjerojatno i izvjesnog naziva Vuk u hrvatskom dvorištu. Mi ćemo zapravo govoriti o razotkrivanju tog famoznog mistificiranog, pogotovo u Hrvatskoj mistificiranog srpskog načertanija, mistificirano zbog toga što se o njemu govori zdravo za gotovo kao da je to nekakav biblijski dokument oko kojega svi moraju kleknuti i samo ničice ovako spustiti glavu, a da zapravo niko nikad u nijednom nekakvom ozbiljnoj raspravi ovdje u javnosti nije ušao u meritum toga. Dakle, prije svega, odmah i direktno, prema onome što ste analizirali, je li, dakle, na samom početku načertanije običan plagijat? Da. Pazite, opet, to sam preuzeo od srpskih autora. Pretražio sam europske autore. Pojednostavljeno rečeno, poljski diplomat, poznati, koji je nažalost u Hrvatskoj je slabo poznat, Adam Čartoricki, je nastojao obnoviti podijeljenu Poljsku. I 40. godina je imao otprilike računicu 19. stoljeća. 19. stoljeća. Imao je otprilike računicu ovako. To je nekoj obnovljenoj Poljskoj, smetaju Austrija i Rusija. U toj obnovljenoj Poljskoj Srbija kao voditelj južnih Slavena, to baš nije laskavo za nas, bi trebala biti središte. U Srbiji je tada bijesnio građanski rat. Vodila se, oni to u srpskoj historiografiji piše, kaže, Vučićeva buna. Kad se pogledaju srbijanski podaci, Srbija je bila podanička kneževina osmanska. 2 srpske paravojske vode rat za vlast. I onda jedna srpska paravojska koju predvodi Toma Vučić osvoji vlast. I takva kneževina, ovisna o Rusiji, o ovoj Osmanskom carstvu, trebala je u misli Čartorickog postati središte ujedinjenja. On je napravio im je plan djelovanja. Čartoricki znači 50 godina obiteljskog iskustva, imao je veze sa diplomatima, to ću spomenuti pasnije, sa diplomatima na visokoj razini u Velikoj Britaniji i u Francuskoj. Napisao im je plan djelovanja. Objasnio je vlasti te turske kneževine. Oni su to pročitali, onda su dobili drugu verziju i plan je otprilike bio nešto kao Balkanska federacija koja bi, dakle, ugrožavala i Austriju i sprječavala Rusiju. Ilija Garašanin, zloglasni, koji je zapravo bio običan pandur, je li tako? On je završio 4 razreda osnovne škole u Srbiji i 3 ili 4 razreda osnovne škole, nekakve srednje škole u Austriji. On je nominalno bio ministar vanjskih poslova. U srbijanskoj literaturi piše da je, ne znam, dostignuća i ne znam, on je imao neku svoju neku njihovu viziju državništva. U stvarnosti vodio je vrlo malenu pokrajinsku autonomiju u okviru Osmanskog carstva
I on je uzeo, dakle, dobiješ od Poljaka plan. U tom planu, među ostalim, piše treba se udružiti s Hrvatima i Južnoslavenska federacija. Gdje piše Hrvati, prekrižio je i napisao je Srbiju. Gdje je pisalo Južnoslavenska federacija, napisao je Srpsko carstvo. Čitav plan je suzio i u to uložio, to smo prošli put pričali, oko 1.500 talira tadašnjih srebrnih, što je otprilike 100.000 eura u današnjem novcu. To je čisti plagijat. Sad kad se malo zbrojim pripremajući za emisiju, pogledao sam sami srpski autori. Recimo, Dušan Bataković je napisao o tome, on je to nastao prikazati u što divnijem svjetlu, ali pogledamo brutalnu stvarnost. Neko ko ima samo 8 razreda osnovne škole, vodi državu, pa naravno da ne razumije. I naravno da je napravio plagijat. I naravno neko ko je odrastao, ako odrastate u kontekstu osmanskog nasilja, kakvo je bilo na Balkanu krvavog, pa vi ne možete i shvatiti ništa drugo osim tog osmanskog nasilja. Dakle, to je jedna tajna načrtanija, a druga je, prijatelji su me često upozoravali na masone. Svakako je zanimljiva tema, ali neću to bez istrage, nikad. Međutim, u slučaju Adama Čartorickog, on je bio izbjeglica u Velikoj Britaniji, uzeli su mu sve, Rusi su mu sve uzeli u Poljskoj i u Velikoj Britaniji se uspostavio bliske kontakte sa vladajućom elitom. Dakle, imao je prijatelje koji su za njega govorili u britanskom parlamentu. Bio je prijatelj sa ministrom vanjskih poslova britanskim. U 19. stoljeću prijatelj ministra vanjskih poslova britanskog. Najmoćnije zemlje svijeta. Najmoćnije To je zemlje kao da svijeta. ste danas sa Rubijom najbolji prijatelj. Tako je, odlično rečeno. I sad, s tim prijateljima je bio član jedne masonske lože. I sad, kad sam preklani razgovarao sa jednim admiralom našim, on mi je rekao to su sve masoni. To je jedan trag, ali je vrlo zanimljivo. Dakle, u tim britanskim knjigama nema baš puno, nisu o Srbiji puno gledali, ali svakako Čartoricki, kao član masonske lože, recimo od 1830-ih, 1840-ih daje savjete Srbiji da bi ona napravila nešto, iz čega je ispalo nešto drugo. Dakle, svakako jedna zanimljiva priča koja u Hrvatskoj nije poznata. U Hrvatskoj, nažalost, još uvijek postoje ljudi koji vjeruju da je načrtanije južnoslavenski plan i da velika Srbija je načrtanije i Jugoslavija. Pa da je to tako negdje blizu isto. Ali vratit ću se na rečenicu. Prekrižili smo Hrvate. Prekrižili smo Južnoslavensku federaciju, Srpsko carstvo, Srbi. Uvijek je isti obrazac. I tada dolazimo zapravo do tih famoznih agentura ili agenata koji dolaze na područje Dalmacije kako bi na neki način inspirirali pravoslavno stanovništvo, ali i zavodili katoličko stanovništvo sa tom idejom. Dakle, da ta ideja na neki način, oni su bili financirani od Beograda, to su takozvani agenti. Među tim agentima imamo interesantna imena koji kasnije zapravo stvaraju i tu nekakvu novu paradigmu umjetno stvoreno, a to su takozvani Srbi katolici. Tu imamo Matiju Bana i Medu Pucića prije svega. Kakva je njihova uloga bila i kako su na kraju oni završili? Ma pazite ovako, oni su zaista bili Srbi katolici, međutim, kad se analizira njihovo razmišljanje, oni su obojica bili Hrvati i postupali su tako, ali su zbog vanjskog utjecaja, što zbog novaca, a što zbog kulturološke propagande Vuka Karadžića, zamislili da su Srbi. Baš tako pojednostavljeno. Dakle, imali su hrvatsku nacionalnu svijest, ali su zbog nečega zamislili da su Srbi. Meda Pucića ću posebno izdvojiti. Medo Pucić je sebe smatrao, on je bio Hrvat talijanskog podrijekla. Podza. On je sebe smatrao hrvatskim državljaninom, bio je, aktivno je radio na povratku Dalmacije pod vlast Bana i Sabora. Dakle, u Austrijskom carstvu,
ja ću ponoviti od prošli put, u Austrijskom carstvu je hrvatsko državno pravo i hrvatska državnost legitimna ustavna kategorija, a to o tome se nedovoljno priča danas. Dakle, taj Medo Pucić, iako je bio Srbin katolik zbog privatnih uvjerenja, radio je na ujedinjenju hrvatskih zemalja kao što treba raditi dobar hrvatski patriot. A njegova uvjerenja da se on osjeća zbog utjecaja Vuka Karadžića kao nešto drugo su privatna stvar. I to je jedna vrlo zanimljiva priča. On je bio zapravo dobar hrvatski patriot u tom nekom strateškom... Zapravo, ali je priča ambivalentna. Dakle, u istom trenutku on zapravo bašteni u sebi dvije nekakve smjernice koje tada očito nisu bile u konfrontaciji u tolikoj mjeri kako mi to danas gledamo. Ma pazite, njega su kasnije, Meda Pucića su kasnije Srbi katolici zlouporabili. Na njegovom grobu su pravili fešte kao dokaz srpstva Dubrovnika. Srpstva Dubrovnika. Međutim, ponavljam, Medo Pucić je bio hrvatski patriot koji je zbog kulturoloških razloga, da sad ja ne širim, utjecaj austroslavizma, koji je utjecaj na Vuka Karadžića, svi štokavci su Srbi i on je sad razmišljao ovako, ako su svi štokavci Srbi, ja sam štokavac, pa onda sam ja Srbin, ali imam dužnost prema Hrvatskoj. Što se tiče Bana, Ban je bio pustolov i u toj priči igraju novci, vjerojatno igra i taština, a vjerojatno igra i društveni probitak. Jer u tadašnja Srbija je imala manjak svega. Osim totalno nepismenih seljaka, dakle, pragmatično gledano, ta mala Srbica koja je za vrijeme Ilije Garašanina, dakle, počeli su uređivati državne službe. Dakle, od nule. Elemente državnosti. Da. Oni kreću od nule za razliku od Hrvatske koja ima sve atribute državnosti u tom trenutku. Samo je pitanje da se okupi. Dakle, vrlo ključna Dakle, razlika. pazite, to ste dobro rekli, pazite, oni uvoze Srbe iz Austrijskog carstva. I onda ima jedan srpski povjesničar pisao, kaže, tadašnji Srbi u Srbiji su osjećali kao da im dolaze skakavci. Jer ovi su imaš nekoga sa srednjom školom, pa imaš nekoga sa fakultetom. Pa naravno da će on uređiti državu, a ne neki srpski nepismeni seljak koji se možda ratovao s Turcima, koji je možda sudjelovao u tim njihovim građanskim ratovima, je bio blizu vlasti. Ali realno, i u toj priči je Matija Ban bio zanimljiv. On je obrazovani Hrvat koji je u Srbiji vjerojatno dobio unosnije zaposlenje nego što bi se mogao nadati u Austriji. Osim toga, vjerojatno je imao i to neko privatno, ne vjerojatno, imao je privatno srbo-katoličko uvjerenje, a vjerojatno je i novac igrao u tome, jer pazi, srbijanska vlada ti financira izdavanje. Dubrovnik je grad sa velikim G. I u gradu ti dubrovačka vlada financira da ti izdaješ novine, što pridonosi tvom društvenom ugledu. I usput širiš propagandu srbijanske vlade. Dakle, to je njegova računica, a prošli put smo pričali o tome, nije se baš uklopio, zbog sasvim drugačijeg kulturološkog konteksta. Katolička vjera i pravoslavna vjera su kulturološke, civilizacijske razdjelnice. Onda, danas to možda nije toliko, iako ja intimno mislim da jeste, ali ne možemo tvrditi. Ali onda je to baš civilizacijska razdjelnica. Dakle, balkanski ostatak, a katolička vjera je značila vezanost ili uz austrijsku tradiciju ili uz zapadnoeuropske, italijanske, i onda je to značilo drugačije razmišljanje i važnost obrazovanja. Imamo jedan period, znači tu se javlja jedan intenzitet koji zapravo između 41. koliko mi se čini 51. To je 19. stoljeće, znači 1841. do 1851. gdje taj intenzitet pada, tih famoznih agenata, i onda se opet reaktivira. I tu sad imamo agente koji dolaze u Dalmatinsku Zagoru, pogotovo u područja koja su naseljena pravoslavnim stanovništvom,
interesantan je Krsto Kulušić i Kalinić, ako se ne varam. Dakle, ovako, Kulušići su posebno zanimljivi. Pazite, Joso Kulišić je bio dugogodišnji načelnik općine Vrlika. On je bio lojalan austrijskim vlastima, okuplja... On je sin od Krstelka. Da, da. Međutim, on je odrastao u kući. Gledaš svoga oca kako je agent Kneževine Srbije sa pričama o načertaniju. Kad odrasteš, ti si takve iste priče širio je u svojoj sredini. Okupljao si pravoslavne, on je uspio, oni su govorili ne Hrvate nego katolike, uspio je iz njegove perspektive disciplinirati katolike da glasuju za njega. Izdavao se, dakle, vjerska tolerancija u toj nekoj njihovoj lokalnoj razini i bio je vrlo uspješan političar. Dokle god je bio živ, bio je na vlasti. A za te druge agente je, pazite, Srbija koja nije... Srbi su, dakle, u tom prvoj polovici 19. stoljeća, nem su imali stalno državne prevrate. Dakle, sve je to izgledalo kao ona spomenuta Vučićeva buna. Dakle, vrlo krvavo, vrlo ubijanje i imaš promjene svako 10-20 godina. Ilija Garašanin se vratio ponovo na vlast u nekom novom državnom prevratu i nastavio je s tom propagandom. A ta propaganda se, to što smo prošli put spominjali, naplavine Pečke patrijaršije. Pečka patrijaršija je pod okriljem Osmanlija u današnju Dalmaciju dovela svoju pastvu. Ta pastva je bila različitog. U literaturi piše i vlaškog i izvorno srpskog. Pogled unazad bi mogao otkriti i posrbljene katolike, koje su, jer sultan Sulejman Veličanstveni Pečkoj patrijaršiji je prepustio i katolike u Osmanskom carstvu. Dakle, u toj naplavini je bilo svega, ali tu naplavinu je uobličila propaganda u srpski narod. I ta kasnija srpska stranka nastupala je u ime te zajednice, koja je činila otprilike 1/6 stanovnika pokrajine. Mi ćemo se odmoriti uz kratki EPP blok, nakon toga se gledatelji, ponovno smo u studiju, nastavljamo s temom. Dakle, ovdje smo dotaknuli jedan vrlo osjetljiv povijesni moment, dakle, nastajanja takozvanog načertanja, za kojeg, evo, odgovorno tvrdite da se radi o plagijatu, dali ste izvore. Nakon toga uloge Garašanina, ali i tih takozvanih agenata koji rade tada već po nalogu, dakle, jasno plaćani od Beograda, odnosno određenih beogradskih struktura. U Beogradu, s druge strane, dakle, u Kneževini u nastajanju, koja zapravo ima određen stupanj autonomije unutar Otomanskog carstva, ali još nije službeno priznata. Ona je zapravo priznata tek 1878. godine nakon Berlinskog kongresa. Kao takva dobiva... Na Berlinskom kongresu? Na Berlinskom kongresu, da. Dakle, u ovom vremenu 40. i 50. godina prošlog stoljeća oni zapravo, kao što ste i sami negdje istaknuli, rade pripreme za vrijeme kad nekakvog velikog carstva koje sad tu više neće biti. Dakle, oni zapravo u nekakvom svom projiciranju očekuju pad carstava, vrlo su strpljivi u tim politikama i rade dok god se to ne dogodi. To je nekako naliko na ovo danas gdje zapravo vidimo da aktualna politika u Beogradu gleda hoće li Rusi dobiti ili neće, hoće se raspasti NATO ili ne. Dakle, vrlo ima zaista jedan paralelizam. Neko ko je u Hrvatskoj, ko ne vidi holistički fenomen srpskog razmišljanja, ili je neznalica ili je plaćeni agent. Dakle, svi narodi imaju svoje osobine. Srbi su obnovili tu svoju državu iz balkanskog osmanskog blata. Civilizacijski sporije su izgrađivali. I uvijek je u toj računici bilo ili Austrija, ili Rusija, ili Austrija, ili Rusija, povremeno, kao što je Čartoricki predlagao, pogled prema Britancima ili pogled prema Francuzima, mala reminiscencija.
dinar Kraljevske Jugoslavije je bio stabilan zbog novaca koji su dobili od Francuza. A Francuskoj Jugoslavije je trebala za obuzdavanje Njemačke. Dakle, pustimo mi te priče o oslobodilačke. I sad da se vratimo nazad na ovo post festum načrtanije. Ta pravoslavna zajednica u Dalmaciji, koja u srpskim knjigama, ali i u hrvatskim kaže Srbi, pitanje je prvo nacionalne svijesti. Jedan agent srpski, Nikolajević, kojega sam spomenuo prošli put, došao je 1869. i onda sad on obilazi srpska sela. Ja bi se kladio da takvi kulturnjaci u navodnike šetaju i danas i pričaju ko zna što, ali to je posao za Hrvatski Mossad. Obilazi srpska sela, onda piše nazad u Beograd. Razgovarao sam s prijateljima. Do 1862. napredovalo je srpstvo sa hrvatstvom. Dakle, širila se hrvatska nacionalna svijest, širila se srpska nacionalna svijest. U Dalmaciji. Ali od 1869. nazaduje srpstvo, a napreduje hrvatska nacionalna svijest. I sad, to je srpski način razmišljanja. Razmatrao je podjelu Dalmacije po etničkom kriteriju, zapravo etničkom vjerskom kriteriju. Dakle, ako već Dalmacija ne može biti srpska čitava, kao što sam prošli put spominjao, za Srbe je Dalmacija primorje sa velikim P Bosne, a Bosna je navodno srpska i tu nema baš puno razgovora. Onda ćemo napraviti etničku podjelu. A etnička podjela će nastati u trenutku kad se raspadne Austro-Ugarska. Austro-Ugarska će se raspati danas, sutra, mi čekamo, uzet ćemo što je srpsko. U međuvremenu ćemo učvršćivati nacionalnu svijest i suzbijati hrvatsku nacionalnu svijest. Dakle, to je ono o čemu govori to pismo. I sad, to su konstatacije. I sad je samo pitanje, onaj ko nas sluša, koju će stranu odabrati? Ja govorim sa stajališta hrvatskih nacionalnih interesa. Hrvatska nacionalna svijest u Dalmaciji je podnormalno. A stvaranje srpske manjine nadahnute načrtanijem i propagandom je nenormalno. I bar bi tako trebalo biti. I valjda će se većina, ako ne svi koji nas gledaju, složit će se s time. Zato je bitno istražiti te stvari, zato je bitno iznijeti. Ponavljam, ovo su srbijanski i srpski dokumenti. Priča gledana sa hrvatske strane izgleda malo drugačije, ali ovdje se fokusira na tu... Vi zapravo govorite ono do čega ste došli iz srbijanskih izvora. Mi sad dolazimo do perioda, znači ovo je već druga polovica 19. stoljeća, 7., 8. desetljeće, 9. Dakle, tu imamo već vrlo jasne političke konture. Dakle, radi se o Srpskoj stranci, radi se o Bogoljubu Petranoviću. Kakva je uloga Bogoljuba Petranovića u tom trenutku i u politici i u Dalmatinskom saboru kasnije? Dakle, ovako, Petranović je neobično, on ima spomenik u Zadru, zaslužan je za Maticu Dalmatinsku, međutim, on je istovremeno bio, recimo tako, ilirac, dakle, pristalica ustavnog ujedinjenja hrvatskih, dakle, povratka Dalmacije pod vlast Bana i Sabora. Istovremeno je bio i neko ko je držao do toga da ta pravoslavna zajednica treba imati srpsku nacionalnu svijest, a sam je bio i vrlo plodan pisac i učitelj. Tako da imamo osobu koja ima 3 osobine, ima zaslugu i za narodni otpor talijanizaciji Dalmacije, to je ključno, jer hrvatska većina i srpska manjina su u Dalmaciji u 19. stoljeću bili na dosta niskoj razini, vrlo slabo obrazovanje i trebalo je tu nacionalnu svijest koja je naslijeđena u hrvatskom slučaju naslijeđena na nasljeđu realne stvari starog hrvatskog kraljevstva, a ta nacionalna svijest koju je izgrađivala ta pravoslavna zajednica se opet temelji na onoj Pečkoj patrijaršiji i
tako dalje. Trebalo je otpor pokušajima talijanizacije, jer Talijani su imali 4-5% stanovništva, ali zbog visokog stupnja obrazovanja. U gradovima, da. Tako je. Zbog visokog stupnja obrazovanja Bečke središte je računalo ovako. Imamo zemlju u kojoj su većina stanovnika siromašni i vrlo neobrazovani, pa najjednostavnije je da sve Talijanima. I oni će biti lojalni do neke granice, iako nisu bili lojalni. I sad, u toj situaciji Petranović je imao gledano sa hrvatskih sa interesa Hrvatske pozitivnu ulogu, otpor talijanizaciji, ali njegov, iako on nije bio po svemu sudeći nikakav velikosrpski ekstremist, ali to krajnje otprilike ne uhvaća razmišljanje tih ljudi, jer on bio prijatelj sa hrvatskim preporoditeljima. On je ipak razmišljao o toj pravoslavnoj zajednici koja treba postati ili koja je postajala srpska. I u toj priči možda za njega spomenut, Austrija je imala nepovjerenje prema katolicima u Dalmaciji jer se bojala utjecaja Rusije. I to se gledalo se na vrlo takav način i bila su 2 pokušaja prevođenja na katoličku vjeru. Htjeli ste reći da se bojala pravoslavaca u Dalmaciji radi utjecaja Rusije. Tako je, ako sam pogriješio. Dakle, htjela je kombinacijom različitih sredstava te pravoslavce ili prisiliti pridobiti za katoličku vjeru. Rezultat je bio vrlo skroman. Od otprilike 1% stanovništva je prešlo na katoličku vjeru ili su ostali grko-katolici. I to je možda korijen one priče koja se širi koja je došla iz Srpsko-pravoslavne zajednice Dalmacije, koja se širi dalje. Dakle, na primjeru tih 1% koji su postali katolici i većina njih kasnije su prihvatili normalnu hrvatsku nacionalnu svijest, izvodi se zaključak da su svi katolici čarobno proizašli iz tih 15% pravoslavne srpske zajednice. Dakle, postoje podaci, popisi i tako dalje, otprilike 1%. I u tom kontekstu je djelovao i Bogoljub Petranović i pazite, to nametanje katoličke vjere stvaralo je čak i unijatskoga. Doveden je iz poljskog dijela Ukrajine. Dovedeni su unijatski svećenici koji su lokalni Srbi ubili. Organizirani atentat i onda su htjeli ubiti tog episkopa unijatskog, ali su izgleda ranili nekoga. Dakle, opet nasilje. Bilo je vrlo napeto. Očito nisu htjeli prepustiti pripadnost. To nasljeđe, ne samo pripadnost pravoslavnoj vjeri, nego nasljeđe Pećke patrijaršije. Sama pripadnost pravoslavnoj vjeri je ok. Međutim, naplavina Pećke patrijaršije je problematična. Mi zapravo tu cijelo vrijeme imamo jednu dualnu situaciju. S jedne strane, dakle, imamo tu priču o pokatoličavanju pravoslavnog stanovništva, da bi zapravo s druge strane na području Dubrovnika imali ideju Srba katolika. Što je na kraju, kako je zapravo završila ta ideja, odnosno zašto ona nije uspjela? Zašto je ona jedna od promašenih investicija Beograda u krajem 19. u početkom 20. Nije promašena investicija. Dakle, oni su u Beogradu, u sveučilišnoj knjižnici u Beogradu, postoji čitav odjel koji je posvećen Dubrovniku. To je pokušaj. Agresija i pucanje po Dubrovniku Srpsko-Crnogorskoj je drugi pokušaj. Zapravo 3., 4. Drugi pokušaj je bilo u Jugoslaviji kad je Dubrovnik stavljen u Zetsku Banovinu. Jasna je poruka. Vi ste Srbi jer su i Crnogorci Srbi. Dakle, međutim, ta priča je nestala. 1925. je priča propala i morali su ta nekakva njihova zamišljena. Morali su posegnuti za oružjem i opet nisu prošli. Ali oni ne odustaju od toga. Što se tiče fenomena Srba katolika u Dubrovniku, ja sam rekao malo prije. Glavni predstavnik tog, oni ga dižu kao, evo ga, Medo Pucić. Medo Pucić je bio hrvatski patriot. Hrvatski patriot u najboljem smislu te riječi. Ujedinjenje hrvatskih zemalja u Hrvatsko kraljevstvo.
Oni su ga po dobrom stavu. Dobro, to je zapravo logično da prave sad predstavu od njega. Iako po tadašnjem hrvatskom tisku su zapravo zgroženi. Radite škandal od mrtvog čovjeka. Glasno, srbokatolici su sa autonomašima vladali 10 godina u Dubrovniku krajem 19. stoljeća. I taj fenomen je propao u prvoj Jugoslaviji. Bio je... Izgleda su ukrali državne novce. Kako se raspala Austro-Ugarska, neko od tih Srba katolika je zaključio da ono što je bilo austrijski novci, da bi to trebalo pripasti njemu. I onda je ta čitava afera raskrinkana i to je dotuklo i ono malo ugleda šta je ostalo. Tako da Dubrovnik je za Gospu Blaženu hrvatski grad. I to je baš je bilo usađeno. Ima to svoju stratešku logiku. Povjesničar Richard Harris, kojega Hrvatska poznaje, najbolje je napisao, kaže ovako, Srbiji ili tom zamišljenom Srpstvu trebala je neka primorska štokavska metropola da bi se dokazalo da su kulturni štokavci Srbi. I zato je ta grčevita držanje Dubrovnika. Ima zgodna priča. Slobodan Milošević, kad je razgovarao sa Hrvojem Šarinićem, opet se vraća na Dubrovnik, on kaže, pa ja ne mrzim Hrvatsku. Evo, ja jedva čekam da prođe rat, pa da ja i Mirjana odemo u Dubrovnik. To je neka trajna fascinacija i ta fascinacija nikad neće prestati. Oni će se uredno pojaviti na Dubrovačkim ljetnim igrama i onda će uredno kazati da je Dubrovnik srpski grad i onda će se opet vrtiti epizoda iz 19. stoljeća. I kažem, to je stvar za odvraćanje. Mi zapravo imamo jednu cijelu priču koja na neki način može pronaći puno paralela sa ovim današnjim vremenom. Koliko je zapravo, dakle, i svi akteri politike od 1880. do 1905. godine, koliko su, evo, i Supilo i Trumbić i svi tadašnji, zaista važni hrvatski političari imali svijest o tome što se događa, što će se dogoditi, prema čemu se ide. Zapravo to je bio jedan konačan rasplet pred jugoslavenski novi zaplet. Ajmo to tako figurativno. Mislim da je to, i to je baš ono nastavak za sljedeći dokumentarac. Dakle, sad smo zapleli i onda se krvavo rasplelo u Jugoslaviji i jednoj i drugoj, ali ovako. Dosta mojih prijatelja, ja nikad ne dam da se govori išta ni protiv Trumbića, ni protiv Supila. Trumbić i Supilo, koliko god su bili različiti, Trumbić je bio grand signor. Na europskoj razini. U Prvom svjetskom ratu više su vrijedile Trumbićeve rečenice nego 10 srpskih divizija na Solunskom frontu koji je bio sporedno bojište. To je broj jedan. Ima pristup svim kancelarijama. Drugo, Supilo je bio vrlo iskreni, vrlo pošteni, vrlo samoobrazovani hrvatski patriot koji je sve izgradio sam. Zapravo, vrlo američki, self-made man. Njih dvojica su izračunali oni su znali što su događali. U Austrijskom carstvu je, zapravo to je tada bila Austro-Ugarska, bili su baš žestoki sukobi između Ugarske i cara. Ugarska je težila za što većom državnošću. Car Franjo Josip to nikako nije htio dopustiti, a opet je htio sačuvati parlamentarizam. Pa su to onda bile velike napetosti i u toj računici Supilo i Trumbić su izračunali sljedeće. Ostvarit ćemo Hrvatsko-Ugarsku nagodbu. U Hrvatsko-Ugarskoj nagodbi i Austro-Ugarskoj nagodbi piše da opisane su granice Hrvatske. Opisana je hrvatska zastava. Napisano da je Hrvatska država. Ali u pitanju Dalmacije je ostavljeno ovako, da će se Austrija i Ugarska dogovoriti i da će se pitati Dalmaciju. I sad su oni zaključili početkom 20. stoljeća da je vrijeme za akciju. Okupit ćemo
u sjevernoj Hrvatskoj, u Dalmaciji i u Istri čak. Sve hrvatske političke snage pokušati pronaći zajednički jezik, čak i sa autonomašima, i dogovoriti se sa Srbima. Dogovor je bio realizacija hrvatsko-ugarske nagodbe. Dogovor nije bio bratstvo i jedinstvo. I to uvijek, kad naši ljudi govore o Supilu i posebno o Trumbiću, imam prijatelja, da se kaže, daj ti, tvoj Trumbić Jugoslave. Nije. Neko ko je izašao iz Starčevićevog gnjezda je hrvatski patriot. Samo je pitanje što je mogao napraviti, je li računica bila pogrešna. Dakle, udružit ćemo sve snage u Hrvatskoj da prisilimo cara da ostvari ujedinjenje. Da ta Hrvatska ima financijsku autonomiju. Dakle, više nego što je imala dotad. Ako se ne ostvari, ako se ne može, ako ne uspijemo ostvariti ujedinjenje, da se hrvatski jezik uvede službeno u Dalmaciju, da se demokratizira politički život i da se zaustavi mađarizacija, pokušaj mađarizacije sjevernih dijelova Hrvatske. Na primjer, u sjevernim dijelovima Hrvatske dio srpske manjine je djelovao u mađaranskoj vladi Bana Kuena Hedervarija. To je ono, baš realnost. Kuen Hedervar je njih pridobivao ustupcima, tada je osnovano Srpsko kulturno društvo Privrednik. Imali su novce od srpske kulturne autonomije. Dakle, diskretno su podupirali Kuena Hedervarija i vodili su računa samo u toj viziji srpskih zemalja. I sad je to igra. Međutim, Supilo i Trumbić, ostvarenje hrvatskog državnog prava, ostvarenje hrvatske države, ostvarenje zakonitog ujedinjenja. Ja zaista to moram ponoviti. Ja se nadam da će to doći do kolega, ali i do šire publike. Realizacija ustavne hrvatske državnosti u okviru Austro-Ugarske. Dakle, to je bit njihovog djelovanja. A što se tiče, ova srpska stranka u Dalmaciji vrlo su bili grbavi pregovori. U Dalmatinsku postoje zapisi. U Dalmatinskom saboru, ja sam čitao šta je bilo sa srpske strane i što je bilo sa hrvatske strane. U Dalmatinskom saboru se vode pregovori. U Zadru, da. Da, dakle, vode se pregovori između tada hrvatske stranke i srpske stranke. Dakle, Supilo i Trumbić su okupili sve hrvatske političke snage u hrvatsku stranku. Pregovaraju sa srpskom strankom, ona treba prihvatiti samo činjenicu da oni pripadaju Hrvatskoj. I ništa drugo. Ujedinjenje. A to jezik i običaj, to je vaša stvar. I na kraju potpisan je i nevoljko je prihvatila srpska stranka. Ali ima u sveučilišnoj knjižnici u Splitu jedan ručno pisani zaključak Ante Trumbića da treba voditi računa da srpska stranka pod egidom dogovora ne širi srpsku nacionalnu ideologiju. Da se ne igraju toga izvan Hrvatske. Sad pojednostavljeno. Ja ću to u knjizi navesti detaljno. Dokument je vrlo zanimljiv. Dakle, isticanje srpske zastave, ali u okviru Hrvatskog ustava. To je jedna nijansica, ali ponavljam, kasnije ta politika takozvanog novog kursa nakon odlaska Supila i Trumbića je otišla skroz u jugoslavenskom smjeru, vjerojatno tako recimo 1907. I onda imamo priču koja nastavlja se priča do 1918. Jedan konzul, mislim da je francuski konzul u Italiji, tijekom Prvog svjetskog rata kaže: hrvatski vojnici se hrabro bore na talijanskom bojištu za kralja. Car Franjo Josip je hrvatski kralj. Po ustavu, molim lijepo. Dok hrvatska elita u saboru u Zagrebu stvara Jugoslaviju. Tako da, to je jedan tako, recimo, neugodni pogled iza hrvatskih kulisa, a kad je 1915. recimo, to je vrhunska epizoda koju uvijek ističem.
Frano Supilo je od ruskog ministra vanjskih poslova doznao za tajni londonski ugovor. Molim vas lijepo, tko će od hrvatske elite u Hrvatskoj, u Europi, dočukiti nešto u 4 oka? Ja ostavljam to kao pitanje. Supilo je u razgovoru, vjerojatno na francuskome, doznao je što se sprema. I oni Trumbi su krenuli u rušenje toga. Reviziju, ukidanje, rušenje, bilo kako. I oni su se tu razdvojili. Supilo je vidio velikosrpski nacionalizam, a Trumbić je računao da se ta Jugoslavija može pripitomiti i da to neće biti velikosrpska. I to mu je možda zabluda, ali lako je nama danas govoriti. Ovo ste dobro rekli. Lako je nama iz današnje perspektive, iako sve ono što je prethodilo današnje perspektivi nije bilo lako, jedino što zapravo možemo reći da je fascinantno, zaista fascinantno, koliko je Hrvatska na putu ovom, ja neću reći trnovitom, jer to je blago rečeno, nego jednom zastrašujućem putu prema vlastitoj nacionalnoj definiciji i samostalnosti i suverenosti, koliko je na tom putu imala toliko podmuklih, odvratnih neprijateljstava, koliko toga je radilo u glavi, koliko je zapravo povijesnih situacija gdje su Hrvati jednostavno nisu se mogli nositi, koliko je to bilo teško i koliko zapravo je svi ti slojevi su stvorili zapravo jedan temelj, jedan fundament da bi se dogodila 90. odnosno 91. Mislim da je zapravo, kad pogledamo na 90. odnosno 91. i formiranje, dakle, suverene i suvremene Hrvatske države, ona zapravo je jedan fenomen koji treba izučavati. Mislim, s obzirom, dakle, na sve ove Scile i Haribde, na cijeli svijet koji je konstantno tu Hrvatsku bacao kao, dakle, ona je cijelo vrijeme zapravo bila outcastana, ona je zapravo cijelo vrijeme bila gažena i pregaživana, da bi zapravo iz tog zgaženog stanja, pregaženog stanja u kojemu se ona nalazila, kroz evo i 19. i 20. stoljeća i stoljećima prije, ona zapravo danas postala suverena i slobodna zemlja. Zapravo ta sloboda koju mi imamo danas, pa to je fenomen. Kad gledamo našu prošlost, ona je zapravo fenomen. Pazite ovako, moj dragi prijatelj Stjepan Lozo napisao je... Kojega ovom prilikom pozdravljamo. Ma gdje bio. Ma gdje bio, pozdravljam Stjepana. Napisao je knjigu o Domovinskom ratu na hrvatskom Jadranu. Onda je tamo donio... Dakle, opet on gleda, ima podatke i za srbijanskih kulisa, srpskih. Dakle, prvo, organizacija ne besprijekorna, u Srbiji ne može biti ništa besprijekorno, ali organizacija ove srpske manjine, organizacija agresije, težnja da se izbije na more. Dakle, pazite, napravimo 100-tinjak godina nazad i vratimo se na one ljude koji su šetali po Dalmatinskoj zagori i objašnjavali pravoslavcima da su oni Srbi, da trebaju gledati prema Beogradu. To je isto. A da je nezgodno, malo je reći nezgodno, mislim da taj epitet koji ste upotrijebili malo prije, međutim, povijest svega toga bi nam trebala biti vodič za budućnost i tu bi trebalo postupiti kao najbolje europske diplomacije. Na tom prvom mjestu mislim Francuska i Britanska, jer nedavno je kad je Trump osvojio drugi mandat, svi kvalitetni britanski, pri tome mislim najprije na Times of London, su uredno konstatirali, on prepisuje britansku knjigu prepisuje Britance iz 19. stoljeća i igra se britanskog imperijalizma. I puno mu sreće s time. Mi bi trebali, dakle, čak i urednik Times of London mogao posegnuti. Aha, britanski imperijalizam, to i to. U Hrvatskoj bi trebala, ja namjerno akcentiram, hrvatski Mossad. Hrvatski Mossad nije samo tajna policija. Hrvatski Mossad su open source izvori.
kvalitetne biblioteke. U Hrvatskoj nema onoga što sam ja pročitao. Razumite, ovo večera što govorim je otprilike 20-30% nije dostupno u Hrvatskoj. Treba nam taj zapadni model. Dakle, nešto se događa negdje. U Srbiji, na Kosovu, u Makedoniji. Idemo vidjeti. Što imamo o tome od prije? Dakle, neko ko će prikupljati podatke. Na primjer, kad je, sad ovo spominjem Austriju, poslije sarajevskog atentata, austrijska tajna služba je otvorila svoju kartoteku u Srbiji. Pa da, nisu nam zanimljivi, ali ima tragova terorizma. Idemo slijediti te tragove terorizma. Ništa pretjerano mudro, samo zahtjeva sustavni rad, zahtjeva ulaganje novaca. To zapravo nije ulaganje, to zapravo nije trošenje. To je investicija u vlastitu sigurnost. Sigurnost ne počiva samo na hardveru, dakle na oružju. Dakle, tenkovi, topovi i sad su dronovi, nego počiva na kvalitetnim informacijama. I ono što je možda Hrvatsko, ne možda, nego je Hrvatsko nedostajalo i nedostaje nažalost i danas, snažna promidžba, ne u smislu glupave reklame, nego u smislu dijeljenja činjenica. Vuk Karadžić, kojeg sam spomenuo prošli put, digao se zahvaljujući austrijskoj obavještajnoj službi, Jerneju Kopitaru, koji je bio Slovenac i kojemu je odgovaralo da se Južni Slaveni okupe pod tim egidom i oslobode Slovence od Austrije. On ga je upoznao sa njemačkom kulturnom elitom koja je vjerovala u slavizam. Oni su svi naučili Karadžićev srpski jezik. Pa dobro, Južni Slaveni su, pa dobro, oni su Srbi. I onda se događalo i recimo ti se podaci pojavljuju. Austrijski popisi stanovništva 40. godina su slijedili logiku tog Jerneja Kopitara. Štokavci su Srbi, Kakavci su Slovenci, a Čakavci su samo Hrvati. I onda mudraci iz Srbije izvade te popise stanovništva, pa to vidite. Vi ste Srbi, a da ne znate da ste Srbi. Ali pazite, to je realnost. Pazite, Vuk Karadžić nije završio čak ni toliko škole koliko je završio Ilija Garašanin. Znači još manje škole ima. Ali je. Ali utemeljitelj književnosti. Pazite, jezičnog standarda. Ali je, ok, nije me baš previše briga. To je srpski jezik i u redu. Ok. Ali, ta recimo promidžbena koja je prisutna na zapadu. Ja sam, od naše zadnje emisije čitao sam biografiju sa Oxforda, biografiju Vuka Karadžića. Tamo se mrtav hladan konstatira autor. Pa on je preuzeo Štokavicu za srpski jezik i time je mislio ujediniti sve Južne Slavene. Pa nema veze tamo neki Južni Slaveni. To je hrvatski problem. Ne Južni Slaveni. Vuk Karadžić je prepisao hrvatske književnike iz 16. 17. stoljeća. Nisu to tamo neki Južni Slaveni. To je hrvatska književnost, hrvatski jezik. Ili je druga epizoda koja je, naša publika će to zapamtiti. Vuk Karadžić i Ljudevit Gaj došli su na jedan otok. I onda su tamo sad ispitivali seljake, radili su anketu sa pučanima, neobrazovanim, o nacionalnoj svijesti. I onda je Vuk Karadžić došao. Jel ti mene razumeš? Je. Pa vidiš da si ti Srbin. Čekajte, ovo je ozbiljno. I onda je jedan Gajev pomoćnik pitao je tog pučanina, dakle ribar i zemljoradnik, pitao ga je, pa dobro, što se u vašem zavičaju priča, jel vi razumijete mene, jeste čika čuli za hrvatski, a onda je taj pučan, ajme, nije mi palo na prvu na pamet, pa hrvatski, mi smo svi Hrvati. I ta epizoda pokazuje zašto nije uspjelo taj srbo-katolički fenomen i pokazuje možda, moj kolega Mladen Ančić je na jednom predavanju rekao otprilike ovako. Hrvatska politička zajednica ovdje postoji najmanje u 9. stoljeća. I opstala je. Opstala je zato
Zato što ima tih puno pučana, a mi griješnici na ovom svijetu nastojimo popraviti i sačuvati to. I kao što je u Šeherezadi Tomaža Pandura zadnja rečenica bila sve je zapisano v knjigo, s tim završavamo upravo ovu emisiju, ovaj serijal od 2 emisije, a to je da je sve zapisano u knjigama. Pa naravno. Samo treba pročitati. Samo treba pročitati i biti otvoren prema javnosti uvijek. Sve je zapisano v knjigo. Poštovani gledatelji, bio ovo one and only, jedan i jedini Tihomir Rajčić. Ja vam se zahvaljujem, gospodine Rajčiću, na inspiraciji i dobrom duhu i svi se veselimo 4. knjizi iz vašeg opusa Vuk u hrvatskom dvorištu. Nadamo se da ćemo što prije pogledati knjigu, odnosno da će knjiga ugledati svjetlo dana, pa ćemo je pogledati i pročitati, a i naravno susrećemo se i ovdje u studiju. Veseli, prošli put ste rekli, otvorit ćemo prozore, treba prozore što šire otvoriti. Što šire trebamo ovi naš, što bi rekli u Dubrovniku, funjestrin otvoriti, pa da se malo sve to razrači. Hvala vam lijepo. Hvala lijepa, pozdravljamo. Eto ga, poštovani gledatelji, bilo ovo još jedno, vjerujem, interesantno izdanje emisije Poteštat, koje se bavilo politikom iz prošlosti, temeljeno na povijesnim činjenicama i podacima. Budite uz nas idućeg tjedna. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja.